Ova naša priroda stalno mijenja svoje ruho i svako joj bude lijepo. Pred kraj ljeta sve nekako poplavi. Kao da je nebo krenulo u susret zemlji da je zagrli svojski. A to se pred kraj ljeta šljive ponosno sa grana jave. I svoj put ne završavaju tu. Nakon što ponude predivni pejzaž u svim nijansama zelene, pa kupusi, pa mavi, do modro plave, one odlaze na svoj dalek put, a najprije svrate u Europu. Gledam ih i pitam se, ko je koga našao, ja njih ili one mene? Pogledajte samo kakve su, ja im nisam mogla odoljeti. Selam i pozdrav svima koji nas pratite. Ja sam Bina, a ovo je Binin sahan. Danas u Bininom sahanu, a na vaš zahtjev, spremamo jedan starinski kolač sa voćem. Ja sam se, kao što vidite, odlučila za šljive, jer smo u sezoni šljiva. A inače se ovo slatko jelo može spremati sa jabukama, trešnjama, višnjama, kajsijama, breskvama i sa drugim vrstama voća. Pa da ne dangubimo, da vam odmah na početku kažem šta će vam biti potrebno za spremanje ovog slatkog jela. Za tijesto će vam trebati 100 g putera, 80 g šećera, 3 jaja, vrlo malo soli, naribana kora od polovine limuna, 200 g brašna i pola čajne kašičice praška za pecivo. Treba će vam šljive ili drugo voće koje ćete poredati preko tijesta. Za mrvice koje se stavljaju preko šljiva treba će vam 100 g putera, 100 g šećera i 150 g brašna. Najprije ću sa komadićem putera pomastiti posudu u kojoj ću peći kolač. Ja sam uzela jednu staklenu tepsiju prečnika 32 cm. Istu ću i pobrašniti. Sada ću početi sa pripremom tijesta. U jedan sud ću najprije staviti masnoću, odnosno puter, koji sam još ranije izvadila iz frižidera. Dodat ću malo soli, sitni šećer i jaja. Sada ću ovo kratko mutiti dok se sve ne sjedini. Ovoj smjesi ću dodati brašno koje ću prosijati. Dodat ću i prašak za pecivo. Na kraju ću dodati i naribanu koru od limuna. Mutit ću još 1 minutu, samo koliko da se brašno sjedini. Sada ću ovo tijesto sipati u pripremljenu tepsiju. Ovu zdjelu ovakvu ostavite sa strane. Ona će nam trebati kasnije za spremanje mrvica u njoj. Sve ću fino poravnati.
Uključit ću pećnicu da se zagrije na 180 stepeni. Preko tijesta ću poredati šljive iz kojih sam već povadila košpice. Nakon što sam tepsiju napunila šljivama, počet ću sa pravljenjem mrvica. U istu posudu u kojoj sam spremala tijesto, ja ću sada staviti puter. Dodat ću šećer i na kraju brašno. I kao što vidite, ovim pokretima ruke ja ću praviti mrvice. Izrađujte ovu smjes u prstima sve dok ne dobijete mrvice različitih veličina. Kada utrošite svo brašno i puter, mrvice su gotove. Rasporedite ih po šljivama ravnomjerno. Sada ovako spremljen kolač ide na pečenje. Pecite kolač na 180 stepeni oko 40 minuta. I evo, dragi moji, naš starinski voćni kolač je gotov. Kako god da ga spremite i sa kojom god vrstom voća to uradite, ja sam sigurna da ćete biti zadovoljni. Naše majke su ga spremale ručnom butalicom ili drvenom kašikom, nisu čak ni mikser koristile i on je, koliko ja znam, uvijek uspijevao. Napravite ga i vi i pišite mi kako vam se dopao. Nemojte još odlaziti, sačekajte da vidite kako će onda izgleda kada bude serviran na tanjiru. Pa toliko za danas. A sada puno selama i puno lijepih pozdrava iz Binjinog Sahana. Ostajte mi zdravo i budite mi zadovoljni u životu. Vidimo se u nekom našem sljedećem videu. Prijatno!